Poštovani gledatelji, zdravi bili, dobar vam dan. Danas ćemo o najnovijem predstavljanju reforme zdravstva ministra Beroša. Sa mnom u studiju je doktorica Vikica Krolo, liječnica obiteljske medicine i zamjenica predsjednika Hrvatske liječničke komore. Doktorice Krolo, dobar dan, dobro mi došli. Dobar dan i dobro vas našlo. Ministar Beroš je jučer puno toga izgovorio, međutim ono što je meni ušlo i ostalo u uhu je obiteljska medicina mora biti naš adut. Pa gledajte, otkad smo u Hrvatskoj, zadnjih 30 godina, svih 11 ministara je svoj mandat počinjao sa reformama koje su uvijek počinjale od primarne zdravstvene zaštite. Zapravo primarna zdravstvena zaštita u svijetu je temelj zdravstvene zaštite. E sad, kako koja država to zna cijeniti? Ja moram priznati da naša država, nažalost, ne zna cijeniti svoju primarnu zdravstvenu zaštitu, jer nakon ovih 30 godina mi smo stvarno kadrovski, znači nemamo liječnika, jako devastirani, kako se to hrvatski kaže. Imamo 2210 trenutno liječnika obiteljske medicine koji rade za cijelu populaciju, da li je to 3 miliona i 800 ili 4 miliona osiguranika, kako kažu da ih ima više nego stanovnika, ali to vam je između tih 2.200.000 čak 180 već penzionera, zapravo starijih od 65 godina. Ukupno starijih od 60 je 33%, preko 700, znači manje od 1500 liječnika imate mlađih od 60 godina. Isto tako imate u našoj obiteljskoj medicini od 2200 samo 50% specijalista, ostalo su liječnici bez specijalizacije, iako liječnici koji imaju 10 godina staža sigurno znaju puno i njima se to zatečeno stanje i priznaje kao da skoro su specijalisti. Ali u zadnjih 10 godina se vidi se po ovoj starosnoj strukturi liječnika obiteljske medicine, ali tako je i u primarnoj ginekologiji i pedijatriji. A to je stanje nacije? Zapravo se nije, da, mi smo možda prosjek nekakav, ili čak zapravo i više od prosjeka starijih, ali nažalost da bi svaki građanin imao svog liječnika obiteljske medicine koji će ga voditi kroz zdravstveni sustav, to je jako važno. Zapravo mi moramo pomlađivati i zapošljavati nove liječnike u obiteljskoj medicini ili u primarnoj zdravstvenoj zaštiti. To se sustavno 10 godina zanemarivalo. Nisu se raspisivale nove specijalizacije za liječnike obiteljske medicine, tako da u zadnjih 5 godina, minimalno, sad idem samo 5 godina unazad, skoro svi završeni studenti medicine sa sva 4 fakulteta u Hrvatskoj, to je negdje otprilike oko 500 liječnika godišnje, su skoro svi odlazili na specijalizacije u bolnice. I mi smo jednostavno ostali bez mladih liječnika, bez specijalizacija. I sad kad krenete sa nekom reformom opet od primarne, to je lijepo zamišljeno i primarna stvarno može raditi puno od preventive, od liječenja, od palijativne skrbi, znači kompletnu brigu o svom pacijentu može voditi. Međutim, nije ulagano u to, pa se onda veliki dio pregleda obavlja pri bolnicama, što je za naš zdravstveni sustav preskupo. Znači, u ovom našem kolaču, ajmo reći zdravstvenome, bolnice potroše 40% državnog proračuna na godišnjoj razini za zdravstvo, a primarna zdravstvena zaštita ukupno sa dentalnom medicinom 18%, dok obiteljska medicina samo 6%. A može brinuti o cjelokupnom stanovništvu, može zbrinuti veliki dio potreba našeg stanovništva, tako da ne bismo morali trošiti onaj skupi bolničke, znači, kapacitete zbog kojega smo mi, evo, ovako svake godine u zdravstvu u dugovima, pa saniramo te dugove, pa kažemo da, eto, nam zdravstvo dobro ne funkcionira jer nije temelj na dobrim financijskim nogama, a nije, evo, temelj ni kadrovski jer nije temelj na zdravstvenoj, primarnoj zdravstvenoj zaštiti. Hoćemo li u jednom trenutku ostati bez obiteljskih liječnika? Tko će nas liječiti? Osim što sustav ne prepoznaje, odnosno zanemario je, kako ste rekli, važnost obiteljskih liječnika, je li mi pacijenti
vrednujemo taj vaš rad dovoljno? Pa gledajte, nažalost, liječnici u primarnoj zdravstvenoj zaštiti su najmanje plaćeni liječnici u općenito u zdravstvenom sistemu, što već govori o tome koja je vaša cijenjenost zapravo u samome zdravstvu. Vjerujemo samo specijalistima u bolnici. Tako, s druge strane, svatko tko ima dobrog liječnika obiteljske medicine zna koliko mu je on vrijedan za njegove sve osnovne potrebe, za to kad ga treba uputiti negdje, da ga uputi pravovremeno, da mu ukaže gdje bi se najprije mogao zadovoljiti svaku svoju drugu zdravstvenu potrebu koja nadilazi primarnu zdravstvenu zaštitu. Znači, i bolničke kolege to znaju i oni uvijek kažu najvažnije je svakom pacijentu da ima dobrog svog liječnika obiteljske medicine, pedijatar za djecu i tako dalje. Tako da važnost među nama liječnicima je prepoznata, ali društveno i zapravo zdravstvena administracija nas je dosta dugo zanemarivala, kažem, ne samo s tom potplaćenošću, nego i sa samim medijskim istupima prema liječnicima obiteljske medicine. I sa statusom u krajnjem slučaju. Tako je, za vrijeme ove, evo, samo epidemije 2 godine, zapravo nas, kad pogledate ministarstvo, HZZO, samo su otvarali dakle, mailove i telefone za pritužbe na liječnike obiteljske medicine, samo su nas raspoređivali gdje god nešto, kao da mi ne radimo svoj posao, onaj koji trebamo, dovoljno dobro, pa smo onda bili zakrpa epidemiolozima, pritestiranjima, cijepljenjima. Ako je bilo puno ljudi na infektološkom prijemu, morali smo ići mi u nekakve COVID ambulante da im pomažemo. Znači, sa liječnicima obiteljske medicine se pokušava krpati svaku rupu u zdravstvu gdje nešto nije dobro, zapravo na taj način se i podcjenjuje naš rad. Ja samo mogu reći, u zadnjih 25 godina da je izrazito porasla potreba za liječnicima obiteljske medicine, a nas je sve manje. Prije 25 godina nas je u sistemu bilo sigurno nekih 15-20% više, a sada nas je manje, a pacijenti nas zapravo sve više trebaju. Nažalost, jedan veliki dio te potražnje za nama je i administrativni dio koji nam je nametnuo Hrvatski zavod za zdravstveno osiguranje tamo negdje od 2010. godine kad smo se mi morali informatizirati, a evo bolnica i dan danas se još nisu do kraja informatizirale, na nama se uvijek trenira nekakva strogoća, ali onda su nam prebacili te 2010. godine puno svojih poslova koje je HZZO radio, administrativnih poslova, i mi smo zapravo od 95. pa do ove godine od nekih 20 miliona kontakata svih liječnika obiteljske medicine u Hrvatskoj ove godine došli do 50 miliona tih kontakata. I sad kad uzmete da nas je manje, da smo stariji, onda možete misliti koliko se osjećamo izrabljeni i preopterećeni, i onda još kad dođe epidemija ne dobijete niti pohvalu od ministra, ne dobivamo nikakve dodatke na to što smo mi radili sa COVID pozitivnim pacijentima. Bolnice su nešto dobile, nisu ljudi normalno dovoljno zadovoljni s time, ali bar se mislilo na njih da oni to zaslužuju, a mi valjda niti to. I kad takvu stvorite klimu u društvu, da ste najmanje plaćeni, da radite šta god vam administracija odredi, da niste poštovani dovoljno od samoga ministra i od te iste zdravstvene administracije, onda nas ne čudi da i mladi liječnici, ako žele karijeru, radije će birati bolnicu. Da, naprosto je stvorena takva klima. Ali puno puta se čuje, najvažnije ti je da je tvoj obiteljski liječnik dobar dijagnostičar. Da on prepozna što ti je. Mladi liječnici, jučer je ministar Beroš rekao da bi obiteljski liječnici trebali nadzirati mlade liječnike i da to nije vama više posla, nego da pače olakšanje. Što mislite o tome? Dakle, uopće se ne slažem s time. Prvo moramo početi od toga da su medicinski fakultet produžili sa 5 godina kad sam ja studirala na 6 godina s namjerom da 6. godina bude više praktična. Da mladi liječnici kad izađu s fakulteta budu gotov proizvod koji može raditi, i s obzirom na pravila Europske unije takvi liječnici su od tamo 2017. godine počeli, kad bi završili fakultet, dobivati odmah licencu za rad. Jer se smatralo nakon 6 godina medicinskog fakulteta si osposobljen za samostalni rad.
Međutim, pokazalo se da naši fakulteti, medicinski sva četiri, nisu dovoljno dobro educirali i nisu iskoristili tu šestu godinu da pripreme mlade liječnike na rad i u obiteljskoj medicini ili na hitnoj pomoći ili negdje i oni su se osjećali nesigurni. Onda, s obzirom da je bio ukinut staž, godinu dana koji je bio obavezan, uvelo se nešto što se zove mentorstvo koje je trajalo u primarnoj zdravstvenoj zaštiti ili pri hitnim službama od 6 mjeseci. Međutim, to naši mladi liječnici mogu izabrati da će ići ili će ići direktno odmah raditi. Većina njih, 70%, bira ipak tih 6 mjeseci da radi pod nečijim mentorstvom zato što se ne osjećaju dovoljno sigurni za samostalan rad. I to su ti liječnici koji su i kod mene dolazili i vi u tih 6 mjeseci zapravo imate kraj sebe čovjeka kojega puno ima znanja medicinskoga, ali se treba snaći sada zajedno to znanje kako ga, znači, oplemeniti uz pacijenta. I osim toga, ovo što sam rekla, ovolika administracija, to nažalost oni ne uče na fakultetu. Mislim da je tih 6 mjeseci za njih dovoljno. Ovaj pokušaj da se svi mladi liječnici kad završe fakultet nakon 6 godina još godinu dana obavezno stave u primarnu zdravstvenu zaštitu je zapravo pokušaj da se pokriju takozvane rupe ovoga nerada prethodnih 10 godina, nezapošljavanja novih liječnika u primarnu. Međutim, ono što prvo se bune mladi liječnici, ja bi poštovala ono što oni misle, smatraju da je to još jedna odgoda njihovoj samostalnosti nakon 6 godina studiranja, sad još 1 godinu obavezno moraju negdje raditi pod mentorstvom, a vidjeli smo i da je taj dio najmanje plaćen. To su ipak već ljudi zreli, završenog fakulteta od 24-25 godina. Koji su puno uložili. I ne samo to, oni bi htjeli živjeti. Oni se sami prvi bune protiv te obaveze od godinu dana. S druge strane, mi kao liječnici praktičari u obiteljskoj medicini, ja osobno ne mislim da bi meni mogao takav liječnik puno pomoći, prvo zato što treba ga prvo dobro sve naučiti. S druge strane, pacijenti se vole naviknuti na istoga liječnika, a tu nema kontinuiteta. Neki će biti godinu dana pa će otići, taman će mi se pacijent na njega naviknuti, recimo. Vjerojatno bi u nekom drugom dijelu tog svog godina dana boravka u našim ordinacijama i znao puno više i mogao mi pomoći tada u radu, ali onda nakon godine dana on opet odlazi. Dakle, nešto će naučiti, ali smatram da je sasvim dovoljno ovih 6 mjeseci kakve sad imaju mogućnost. Znači, to je vama zapravo otežavajuće. Pa gledajte, mi imamo jednu osobu kraj sebe koja nam usporava rad zato što stalno mu nešto pokazujete, govorite, učite ga. S druge strane, normalno da je to jedna obaveza da ga dobro naučite i moram reći da nama to nikad ništa nije ni plaćeno, nije to ni važno i najvažnije, ali da nam je to olakšalo, zapravo nije. Ajmo reći neki naš dobrovoljni rad da ipak uputimo mlade kolege u lakše samostalan rad i evo, iz tog razloga ih i ja rado primam, ali da će to pomoći da se ovako devastirana primarna zdravstvena zaštita oporavi, neće. Jer to su mladi ljudi koji tek od nas uče. Zapravo, ja sam to ovako figurativno rekla, kao da ste im dali još 7. godinu fakulteta. Da, to ovako lijepo, romantično zvuči. Međutim, u praksi je to skroz nešto drugo. U praksi zapravo vi već odraslim ljudima produžavate osamostaljenje. A mislim da to nije u redu. Pazite, oni onda imaju već 25, 6, 7 godina. I još nisu samostalni. Pa evo, svi koji imamo djecu, zapitajmo se da li bi mi htjeli još do te dobi da su nam djeca nesamostalna, dok imate u drugim zanimanjima, u tim godinama su oni već itekako etablirani, samostalni i tako dalje. Ministar Beroš je naglašavao prevencija, prevencija, prevencija. Da, to svakako. I to je prebacio, ja sam to tako shvatila, na liječnike obiteljske medicine. Dakle, što se kako tiče... vi možete raditi prevenciju, ispričavam da, se, da, kad vi zapravo nemate vremena za pacijenta? Koliko vi realno, doktorice Krolo, imate vremena za jednog pacijenta? Pa ako će to u minutama, to je stvarno prosjek nekih 3 do 5 minuta, ali nekome ćete sigurno, kome treba posvetiti i pola sata i više. Što se tiče prevencije, prevencija je jako važna. I liječnici u primarnoj zdravstvenoj zaštiti i obiteljski liječnici su bitni u toj prevenciji i to je dio našeg posla.
I svakako, jer nama dolaze i zdravi ljudi i upravo ta prevencija je dio našega posla kojeg mi, nažalost, ne stignemo raditi. Eto, to sam htjela čuti. Da, mi smo htjeli zapravo, mi imamo prijedloge kako to poboljšati što se tiče našega rada, kao što je to negdje u Europi, a to je da recimo da za jednog liječnika imate dvije medicinske sestre, da jedna od njih bude visoko obrazovana koja će moći raditi upravo sa kroničarima i raditi te preventivne preglede, educirati ih i tako dalje. Međutim, to što bi mi radili, to je pojedinačna edukacija ili neka grupa pacijenata. Ono što bi trebalo cijelo društvo, to je u stvari da već od vrtićke dobi učite djecu. Dakle, onim najvažnijim rizicima kako ih izbjegavati, počevši od toga, evo to se već donekle radi, kako se peru zubi u vrtiću, jeli, učiti djecu o tome. Zatim, što je zdrava prehrana, da ne bismo imali, jer mi smo kao prvi u Europi o pretilosti. Pretilosti, pa čak i u dječjoj dobi, ali to počinje već od vrtića i od osnovne škole, pa zatim učenje normalno o zdravom ponašanju, o kretanju, o nepušenju. To bi sve trebala biti zapravo zadaća države i to je prava prevencija. Ovo što se najavljuje, da bismo mi pregledavali sve ljude starije od 45 godina, svake druge godine, mi ih pozivali ako nisu dolazili na neke preventivne preglede, to smatram velikim opterećenjem za obiteljske liječnike. Jesu li to sistematski pregledi koji se najavljaju? To bi tako nešto bilo, da. Međutim, prvo ne znamo ko će to raditi, sad smo već rekli koliko smo opterećeni i koliko nas malo ima. Ali koliko sam ja razumila ministra, vi bi to trebali raditi? Da, za sada to bi izgleda mi trebali raditi, iako stvarno to moramo reći ne znamo kada. S druge strane, ne vidim ni svrhu toga. Pazite, vi sa 45 godina nekoga, to još nije velika dob. Mi imamo naše nacionalne preventivne programe za rano otkrivanje raka, dojke, debelog crijeva, pluća, ginekološki, znači karcinom, iznad 50. godine obavezno. Znači, za jednu 5 godina takve osobe onako dolaze u te redovne. A onda vi zapravo ciljate na populaciju koja je i ugrožena. I mi bi isto tako, to je, većina je tih preventivnih programa je Zavod za javno zdravstvo ih vodi, ali evo, mi uvijek kažemo da uključivanje liječnika obiteljske medicine u takve preventivne preglede, a uključilo nas se u preventivni pregled za rano otkrivanje raka pluća, bi bilo sigurno efikasnije. Jer naši pacijenti nas ipak poznaju, vjeruju nam, a mi bi ih mogli uvjeriti da je to za njihovo dobro. Ali opet kažem, za sve to mi bi morali imati manji broj upisanih pacijenata. Sad vam je standard 1700 po timu, to je veliki broj. Prijedlog je da to bude 1400 do 500. Isto tako prijedlog je da uz jednog liječnika rade najmanje još dvije osobe, najbolje normalno medicinske sestre, puno manje nekakav administrator koji, ne znam, moram ga prvo naučiti nekakvu medicinu, jer i naša administracija je ipak medicinska. Jeli? Mislim da je puno korisnije da bi nam to bile dvije medicinske sestre, kao što je to u Skandinaviji. Jel? Jedan liječnik zapravo raspoređuje rad sestrama. Sestre koje završavaju magisterije su zapravo jako dobro educirane i mogu puno, puno toga obaviti. I onda bi mi zapravo na neki način mogli raditi pravu prevenciju. I to je ono što meni smeta kod ove reforme. Mi najavljujemo pod navodnike velike stvari. Prevenciju, preventivne preglede. Evo sad i novi nacionalni program ranog otkrivanja melanoma. Tako, ko će to raditi? Vi morate imati aparatić za te stvari, morate imati edukaciju. Ako će to raditi dermatolozi koji su to već naučili, u redu, ali mi kao liječnici obiteljske bi morali isto opet malo se dodatno za to educirati. Morate znati prepoznati i morate imati normalno to jedan aparatić, dermatoskop, da bi to uopće vidjeli. Jel? Dakle, sve traži neku pripremu. A mi smo zapravo ušli u ovu reformu, nazovimo je reformom, bez pripreme. Bez analize ko će to odraditi, bez analize financijske koristi za sve to. Samo nešto, zapravo imam osjećaj da se zapravo radi da bi se nešto radilo i da se ponovno ponavljaju riječi koje, kažem, ponavljali smo svih ovih 30 godina i, nažalost, nitko nije imao veliku hrabrost da stvarno napravi veliku promjenu. Iako, da ne budem nepoštena, bilo je ministara od početka
doktora Hebranga koji je ipak nešto promijenio, doktora Milinovića u hitnoj, doktora Varge koji je napravio jedan novi model u primarnoj. Ljudi su se trudili, ali onda bi nešto počeli, ali nikad do kraja završili. Ja ću reći, recimo, nisam, dakle, razumijem svakog koji nešto proba raditi, ali dajte to onda i završite. Naprimjer, reforma hitne medicinske pomoći koju je započeo ministar Milinović. On je osnovao timove, su napravili tim 1, tim 2. Pazite, tim 2 je trebao biti osposobljen da vam pomogne u nesreći. Danas, još uvijek nakon koliko je taj ministar otišao, pa sigurno je 12 i više godina. Ako ne i više. Još se to nije napravilo. Pa to je strašno. Vi napravite tim 1 sa liječnikom, tim 2 vozač i srednja medicinska sestra ili tehničar, a on ne smije ništa na terenu, ne smije oživljavati, ne smije davati infuzije, ne smije šta, pa čemu onda služi? Ali bilo je u planu da tim te dva zapravo preuzme, a da liječnici i ne idu na teren vani, nego da stoje pri OHBP-ima, znači hitnim objedinjenim bolničkim prijemima, gdje će oni zapravo moći najbolje iskoristiti svoje medicinsko znanje uz aparaturu. Jer gledajte, ja kao liječnik, kad se nađem na cesti, kad mi neko padne, mogu ga samo napraviti onu prvu pomoć, kao što i svako od vas može, jer bez aparature zapravo i bez opreme ništa ne možete. Nešto sa kolima hitne imate više, ali ako onemogućite srednjoj stručnoj spremi tehničaru da ne koristi tu aparaturu, nema kompetencije pod navodnik, onda vi zapravo ništa niste napravili. Znači, počeli smo reformu, hitne, nismo je završili. To su problemi naših ministara. Puno riječi, malo dijela, puno početaka, a zapravo, evo, nažalost, naši sami pacijenti vide da li im je bolje ili nije. Da li su se smanjile liste čekanja? Zašto smo mi imali najveći broj umrlih od COVID-a? Zašto smo mi prvi po debljini u Evropi? Zašto smo mi, nažalost, prvi po umiranju od karcinoma u Evropi? Iza nas je možda Bugarska i Rumunjska, ali mi se želimo usporediti sa naprednijim evropskim zemljama. Zašto mi nismo tu gdje bi vjerojatno htjeli biti? Nadam se da su vas čuli, da će vas čuti oni koji su trebali. Očito za sve nama fali političke volje, tako vole reći. Pa političke mudrosti, isto tako, i hrabrosti. Hvala vam, doktorice Krolo, najljepše. Lijepo. Poštovani gledatelji, u povodu obilježavanja Nacionalnog dana dobrovoljnih darivatelja krvi u Hrvatskom domu Split održana je svečanost na kojoj su uručena priznanja jubilarnim darivateljima. Zbog plemenitosti kojom spašavaju živote i zdravlje, darivateljima se tradicionalno uručuju priznanja Gradskog društva Crvenog križa Split u suradnji s gradom. Pogledajmo prilog. Najveći broj potrebnih doza krvi i dalje osiguravaju darivatelje krvi okupljeni u Hrvatskom crvenom križu. Oni osiguravaju čak 80% iskazane potrebe zdravstva za dozama krvi. Već 10 godina Splitski crveni križ zahvali se darivateljima na prigodnoj svečanosti. Antun Nakić je krv dao 128 puta i može to učiniti još nekoliko puta kroz narednih godinu dana. Radio sam cijeli život u Splitu, sad sam umirovljenik, živim u Solinu. Dajem krv, ja sam siguran od 76, ali otprilike to je tu negdje. Što vas je nagnalo da prvi put date krv, jel se sjećate? Je, bila jedna nesreća, išli smo skupa, nas par, dati krv i od tada se nastavilo. Sigurno ste kroz život motivirali i neke druge ljude, posebno mlade, da vam se pridružuju. Hvala Bogu i smatram da je pored darivanja krvi jednako važno animirati mlade, jer neko treba nastaviti taj lanac. Evo, izvolite, animirate ih, recite im zbog čega je važno. Pa važno je zbog toga što je to ipak nešto što spašava stvarno živote. I ono što je najbitnije, kad dajete krv, dajete nešto što će stvarno dobiti onaj kome je to potrebno. Kad dajete novac, može otići u krivi džep, ali kad dajete krv, isključivo ide u venu kojoj treba ta krv. Dodjeljujemo jubilarne nagrade ženama koje u tekućoj godini ostvare 35, 55 i 75 davanja, muškarci koji ostvare 50, 75, 100 i 125 davanja. Evo, ove godine su 63, dakle, jubilarna davatelja i evo, ponavljam, ponosni smo što je svake godine sve veći broj jubilaraca. Cilj je da darivatelje krvi zadrže, ali i potaknu druge ljude da postanu darivatelji, osobito mlade.
imali smo činjenicu da dakle dvije godine bila korona, tako da sa nekakvim predavanjima koje bi mi redovno održavali u školi nismo mogli ulaziti. Ove godine smo dakle već sa početkom školske godine krenuli sa maturantima, tako da se nadamo da će biti sve više i više mladih i da će se to pokazati na konačnim brojkama. U ovoj godini su prikupili 12.000 doza krvi, a akcije terenske se provode svaki dan. Svi koji se ne mogu odazvati akciji mogu doći svaki radni dan i na odjel transfuzije KBC-a Split. Naše potrebe, naše bolnice trenutne su sada negdje oko 23.000 do 24.000 doza. Rastu. Imali smo u prošlim godinama 19.000 doza. Lani smo imali prvi put, to je bila rekordna godina, unatoč i COVID-u koji je bio, prikupili smo 21.500. Ove godine se nadamo da će biti bolje. Nekako cijelu godinu se uspijevamo pokrivati, povremeno nam to uskače Crveni križ, daju svoje pozive preko Facebooka, povremeno idu medijski apeli i praktički dobro smo pokriveni. Teže je prebroditi ljetne mjesece dok u ostatku godine uspijevaju pokriti sve potrebe za krvi. Moram reći da darivatelji krvi odazivaju se, dolaze na akcije, a kada napravimo apel i poziv, onda uistinu imamo i bolje odazive, tako da dojam mi je da smo više senzibilizirani za potrebe drugih možda nego prije. 127 darivanja krvi je iza Damira Bilandžića još od srednje škole, a njegov primjer mu slijedi i kćer. Nakon davanja krvi se osjećam kao drugi čovjek, jer to se ne može opisati. Kao da sam nekom spasio život, možda nekom jesam 125 puta, nadam se da jesam. Ne? Bez darivatelja krvi nema zdrave i dostupne krvi, stoga Hrvatski crveni križ ulaže velike napore da ti ljudi budu prepoznati i cijenjeni kako bi i dalje darivali ono najvrijednije što imaju, svoju krv. Iz godine u godinu darivatelja je sve više, ali i jubilaraca. Istina, to je jedan pokazatelj jedne teorije koju ja zagovaram, da to da je većina ljudi u biti, da su dobri ljudi i da izgleda, to je, postoje evolucijska istraživanja koja kažu da smo se mi održali kao ljudi baš od toga što smo dobri ljudi i imamo empatiju prema drugima. Duboko svjesni važnosti i uloge darivatelja krvi, Hrvatski crveni križ svim plemenitim ljudima koji stoje iza bezbroj spašenih života čestita Dan dobrovoljnih darivatelja i poziva sve one koji ispunjavaju uvjete da im se priključe. Poštovani gledatelji, došli smo do kraja još jedne emisije Zdravi bili o zdravstvenoj reformi i brojnim problemima obiteljskih liječnika o kojima se čini se ne zna. Tamo gdje se treba znati, razgovarala je doktorica Vikica Krolo, liječnica obiteljske medicine i zamjenica predsjednika Hrvatske liječničke komore. Hvala vam što ste nas pratili, vidimo se sljedeće subote. Čuvajte se.